Poštovane dame i gospodo, vas evo pozdravljam. Kao što sam najavio u svom odgovoru kad sam u petak, odnosno u ponedjeljak bio u Zadru, posjetu Zadarskoj županiji, nakon ovog događaja i odlaska jahte iz Betine, rekao sam da ću provesti nadzor u sklopu kuće koje vodim, to je Ministarstvo mora, prometa i infrastrukture, interni nadzor zajedno sa svim službama. Održao sam i nekoliko sastanaka sa svim aktorima koji su u tom lancu bitni, odnosno zaduženi za provedbu ove odluke, i meni kao čelniku tijela, odnosno ministru, je bilo bitno dvije stvari: utvrditi gdje se je dogodio propust i naravno učiniti sve da se ovakve situacije u budućnosti više ne dogode. Vi znate da je ukupno 5 jahti odlukom stalne skupine za primjenu i praćenje provedbe međunarodnih mjera blokirano, zapečaćeno u Hrvatskoj. Jedna od njih je, po saznanjima koje smo sada utvrdili, u 10. mjesecu, početkom 10. mjeseca, otišla sa suhog veza, odplovila sa suhog veza iz brodogradilišta u Betini i trenutno se nalazi u Turskoj. Znači, ono što sam mogu reći, što sam utvrdio, da je unutar Ministarstva mora, prometa i infrastrukture su napravljeni određeni propusti. Dva su zapravo ključna propusta. Prvi je, on se odnosi na samo pečaćenje i nadzor te jahte, jer naravno nikome ne možete objasniti da je jahta u 7. mjesecu blokirana, odnosno zapečaćena, a da se tek u 1. mjesecu saznaje da nje tamo nema, da je u 10. početkom 10. mjeseca otišla i nestala sa suhog veza. I drugo, drugi propust koji je ključan odnosi se na propust pravovremene dostave informacije svim lučkim kapetanijama u Hrvatskom. Kao što je poznato u javnosti, ta jahta koja je otplovila iz Betine javila se u lučku kapetaniju u Dubrovniku, gdje je potvrđen crew list, popis posade, i oni su naravno mogli nastaviti dalje ploviti. Znači, lučka kapetanija u Dubrovniku nije imala saznanja uopće da postoji popis jahti, odnosno da postoje jahte u Hrvatskoj koje su blokirane, odnosno zapečaćene. To su dva glavna propusta. Znači, prvo, samo pečaćenje i nadzor te jahte, i drugo, pravovremena informacija svim lučkim kapetanijama. Da je to učinjeno kako treba, vjerojatno do ovoga ne bi došlo. Stoga ja kao ministar mora, prometa i infrastrukture preuzimam svu odgovornost. Kažem, vidio sam zapravo što se dogodilo i donio sam određene odluke u samom ministarstvu, pa i kadrovske, gdje sam razriješio načelnika sektora za sigurnost plovidbe, koji je bio direktno odgovoran javiti to svim lučkim kapetanijama, i naravno ovo što se tiče samog nadzora jahte na terenu, to je razrješenje lučkog kapetana u Šibeniku i voditelja ispostave u Betini. Ja sam s tim ljudima obavio razgovor, ti ljudi to nisu učinili sigurno namjerno i nisu imali nikakav, da tako kažem, namjeru da to sve skupa tako se dogodi. Ovo je, neću reći splet okolnosti, ali pogreška koja im se dogodila, i u tom smislu vjerujem da se više to neće dogoditi, jer temeljem ove situacije koja se dogodila, naravno sada su se poduzele dodatne mjere što se tiče nadzora svih tih jahti i što se tiče, naravno, informacija svim lučkim kapetanijama, pa i drugim službama, tako da vjerujem da nam se to više neće dogoditi. Ali postoji stalno tijelo koje se time bavi i ono je donijelo odluku da se zaduži Ministarstvo mora, prometa i infrastrukture da zapečati određenu jahtu. Mi smo to učinili. Znači, ovdje se nije dogodilo da netko nije postupio po toj odluci, ali u tom lancu svih sudionika dogodio se određeni propust u ovom konkretnom slučaju, a drugima nije, i u tom smislu, evo, rekao sam vam prilike šta je tako. I pustiti da ljudi idu, to je zbog sigurnosti ljudi da nam šetaju kontejnerskim terenom. Znači, to nisu plaže. Znači, postoje lokacije koje će morati, zbog sigurnosti i zbog naravno nisu nije predviđeno tamo ljudi šetaju, biti isključene iz opće uprave. Znači nema, vjerujte mi, znači nema, ja uslijede saborska rasprava, svaki argument, svaki prijedlog, ovo je prvo čitanje, ja to stalno govorim, mi smo imali javno savjetovanje, mi smo pozvali sve, imali smo radnu skupinu u kojoj su sjedili predstavnici iz pokreta, otpora, otoka, iz... Mi nikad se radili ovaj zakon, mi se nismo zatvorili u ministarstvu nas pet pa smo to napisali. Znači postala je javnost, javno, jednog vremena nismo htjeli dati imena tih ljudi jer se ti ljudi rekli ne želim da se moje ime objavi. Pa smo onda pod javnog savjetovanja objavili imena tih ljudi, to je dostupno. Znači tu je bio čitav niz ljudi, struke, županija, gradova, DORH-a, a odnosno i javno savjetovanje gdje je došlo čitav niz primjedbi. I ponavljam, ovo je prvo čitanje zakona, postoji drugo čitanje, vidjet ćemo šta će pokazati u srijedu i raspravu. Ako postoji bilo kakvo poboljšanje, pojašnjenje koje treba drugačije, napisat ćemo i to, ali nikakvog ograđivanja i privatizacije plaža neće biti i to nije bila intencija ovog zakona. Čak naprotiv, ni koncesijska odobrenja koja su se do sada davala, da vam ne kažem na koji način. Po ovom zakonu kojeg SDP donio, vi ste imali, ko je došao u 12 sati, prvi dobio bi koncesijsko odobrenje. Znači, uvodimo javni natječaj, nadzor nad pomorskim dobrom, kazne. To je sve drastično, baš upravo da bi zlouporabe bilo kakve na pomorskom dobru spriječile. Imamo pomake, vidjet ćemo kako će se ta situacija dalje razvijati, o tome ćemo razgovarati se na dnevnoj razini, pa ćemo vidjeti. Recite mi, je li možda indikativno što su sva tri trgovačka lanca pa su pristala da svoje podatke hrvatski lanci? Ne znam, dobro ispavljaju tako, ali nije to sad... Mislite da je slučajno? Ne znam je li slučajno ili nije, ali oni koji su pametni, koji žele dobro sebi i hrvatskim građanima su to učinili. Učinit će vjerojatno to i ovi drugi, samo će dati malo vremena. A sad mi pojasnite jednu nelogičnost, koja meni osobno nije jasna. Zašto vlada traži podatke od trgovaca ako postoji Državni zavod za statistiku koji zapravo prati cijene već godinama i ima 38.000 cijena na 900 različitih proizvoda? Zašto se ne mogu uskladiti sustavi unutar vlade, odnosno institucije u Hrvatskoj? Pa ja mislim da je odgovornost trgovaca da to dostave, zato što oni dižu cijene i oni su napravili, neki od njih, ne svi, su napravili jednu lošu sliku i u konačnici idu na štetu hrvatskih građana. I njihova je dužnost da to dostave. Dobro, ako oni to ne žele dostaviti, a vi imate instituciju koja to prati? Ako oni to ne dostave, onda ćemo koristiti neke druge institucije. I ne vješimo od tog problema, o njemu dosta i govorimo i radimo i zato idu sve ove stvari koje se događaju u posljednje vrijeme. Neki od tih aktera su se urazumili, mnogi nisu. I na nama je sad kao vladi da radimo neke stvari da to pokušamo sve vratiti u normalu. I to je smisao ove cijele operacije. Ponavljam, ima poštenih primjera, smisao i intencija vlade nije da proganja bilo koga. Ja vidim u posljednje vrijeme se to kroz medije želi od određenih aktera, pa i političkih i ne znam, neovisnih, da vlada ne postupa u tržišnoj ekonomiji, da smo u socijalizmu i tako dalje. Nismo. Mi smo, ponavljam, 100 puta smo to rekli, donijeli mjere kad je to trebalo, pomogli svima horizontalno. Nismo gledali ko gdje pripada, je li ko hrvatski poduzetnik ili je strani u Hrvatskoj, govorimo o trgovačkim lancima. Navodim na ono što ste vi mene premalo prije. Znači, to je sada jedna utakmica u kojoj trebaju svi imati razumijevanje. I vlada, a vlada ga ima, ali i trgovci i svi oni na koje se to odnosi.